sestre, dragi branitelji i članovi udruga proisteklih iz Domovinskog rata, članovi obitelji stradalih branitelja, civilnih žrtava i onih koji se još uvijek vode kao nestali, dragi očebiskupe domaćine, dragi ocebiskupi, draga braćo svećenici, redovnici i redovnice, poštovani predstavnici državnih, županijskih i općinskih vlasti, poštovani dragi predstavnici Hrvatske vojske i policije. U vremenu smo došašća. Došašće ne znači uho iščekivanje, nego je to prijevod grčke riječi parusija, što znači prisutnost ili još točnije dolazak. Odnosno, sama riječ došašće znači već započeta prisutnost. Prisutnost samoga Boga. Došašće nas, draga braćo i sestre, kako podsjeća na dvoje. Prvo, da je Božja prisutnost u svijetu već započela. Da je Bog na skriven način već prisutan u svijetu. Drugo, da je njegova prisutnost započela, ali da još nije dovršena, nego je još u rastu, u nastavku, sazrijeva. Božja prisutnost u svijetu već započela i mi smo oni po kojima on hoće biti prisutan. Po našoj vjeri, nadi, ljubavi, on unosi svoje svjetlo u ovaj svijet, kako bi to svjetlo opasjalo našu ljudsku tamu i noć, naš ljudski grijeh, nasilje, ratove i zlostoje. Svjetla, lampioni koje danas palimo, izričaj su naše vjere i sigurnosti da nismo sami, da je Bog s nama, da je On među nama, da je Bog po utjelovljenju svoga Sina ušao u našu ljudsku povijest, da se u tamnoj betlehemskoj noći i u očinskom mraku zla prije 25 godina ipak pojavilo da je bilo prisutno svjetlo svijeta i da je svjetlo Božjega utjelovljenja preobrazilo tamo čovjekova nasilja, zla i grijeha, u svetu noć Božjega oproštenja, da nam je utjelovljeni Sin Božji svojom smrću i uskrsnućem osigurao pristup k Ocu i vječni život. U prvom današnjem liturgijskom čitanju prorok je podigao svoj glas i ustvrdio teško, nepokorno, pokajano, nasilničkom gradu. On nikada nije poslušao poziva, nikada nije prihvatio Bogu. Svome Bogu nije se nikada približio. No istodobno, prorok pruža nadu i navješta da će u mesijanska vremena taj narod koji nije htio slušati glasa Božjega i koji je odbio biti očišćen, da taj narod više neće morati se sramiti svojih nemjela. Prorok zahvaća u stvari duboko ispod naših religioznih osjećaja, ispod naših religioznih motiva, ispod naših religijskih postupaka koji su motivirani religijskim, nacionalnim osjećajima, ide do same ljudske naravi, koja je jednaka svim ljudima. Svaka ljudska osoba započinje svoj život kao Božje stvorenje u utrobi svoje matke. Ljudska krv i meso, koje svaki čovjek dijeli s ostalim ljudima, bio on vjernik ili ne, bez obzira kojeg narodu pripadao, svaki
priznao on to javno ili ne, progoni glas njegove savjesti zbog učinjenih zlodjela, te ima potrebu osloboditi se srama zbog zla kojega je nanio drugima. A i onda kad netko viče i galami, kad se naizmah pokriva maskom ravnodušnosti ili okolnosti, tada on u stvari pokušava utišati i zatomiti snažan glas svoje savjesti, te iza maske koju na sebe navlači, u stvari skriva svoj stid i strah. Iako nema hrabrosti to pred drugima priznati, on je on u stvari vapi za milosrđem i oproštenjem. Svatko tko je počinio zlo. Prorok Sofonija zato navješta u mesijanska vremena, kad započeta mesijina prisutnost bude u potpunosti ostvarena. Nepokorni i zlikovci bit će očišćeni i više se neće morati sramiti svojih nedjela. Proroku Sofoniji nije bilo lako pisati te riječi, jer su one izazivale negodovanje. Nepokorni zlikovci bit će očišćeni. Oni neće više činiti nepravdu, neće više govoriti laži, u njihovim ustima neće se više naći jezik prijevarni. I to, draga braćo i sestre Božja, riječ poručuje i nama danas. Isus u današnjem evanđelskom odlomku, što smo ga čuli, prihvaća zadaću obraćenja carinika i ljudnica, javnih grešnika. Iznosi primjer čovjeka koji je imao dva sina. Prvi je sin bio nestašan, neposlušan, drzan i svojeglav. Njegov je prvi odgovor uvijek bio ne. I prije nego li je čuo i razmislio o očevoj molbi. Bio je poput javnih grešnika koji nisu pokazivali nimalo poštovanja, skrušenosti ili straha Božje. No, kako smo čuli, on se ipak negdje u ljubini svoje duše pokajao, predomislio i izvršio očevu volju. Drugi je sin na riječi bio vrlo uplašen i činilo se da spremno izvršava očevu volju. No, iza te uplašene vanjštine krili su se laž i neposlušnost. Nije izvršio očevu volju. Dakle, čovjek nas uvijek može i ugodno i neugodno iznenaditi. On se uvijek može promijeniti. I ne smijemo čovjeka zato prebrzo osuditi, niti ga jednom za svakda odbaciti, uvijek je moguće obraćenje. I ne smijemo se dopustiti da nekritički sudimo samo na temelju njihove vanštine, na temelju njihove pripadnosti nekom narodu ili etničkoj skupini ili nekoj religioznoj zajednici. Svaki je čovjek otajstvo i neponovljivi original. Bog stupa u osobni odnos sa svakim čovjekom. I današnja nam Božja riječ poručuje da ne gledamo samo na ono prošlo, što je bilo, nego isto tako i na ono što dolazi. Bog je gospodar situacije. Njegova prisutnost koja je već započela, bit će u potpunosti dovršena. Čovjek vjernik zna da sjeme svjetla skrovito raste, da će jednoga dana dobro, pravda, istina pobijeti i imati zadnju riječ. Božja prisutnost koja je već započela, jednoga će dana biti u potpunosti ostvarena. Kad Krist ponovno dođe, sve će biti njemu podloženo i svi ćemo stati pred njegovo sudište. On će imati posljednju riječ. Ta spoznaja, draga braćo i sestre,
nas slobodnima od potrebe da mi pravi, nekritički, uzmemo u svoje ruke. Ta spoznaja da Bog ima zadnju riječ, da zadnju riječ mora imati istina, čestitost, poštenje, dobrota, kajanje, susret s Bogom, daje nam najveću moguću sigurnost. Tako nas današnja riječ Božja ispunja zahvalnošću i skrušenošću pred Bogom, te nam otvara jača karte. Ona nam kaže da put od srama, kojega svaki čovjek u sebi osjeća zbog počinjenoga nedjela, do dostojanstva sinova i kćeri Božih tijela, ali da su pokajanje i obraćenje i oni koji su ovdje u počinu okrvavili svoje ruke, masakrirali 47 nevinih ljudi i minirali Gospino svetište, da je moguće obraćenje onih koji su htjeli Hrvatsku raskomadati, u potpunosti je blokirati i njome zavladati. Htjeli su pokaziti tuđe dostojanstvo, a vidimo da su u stvari pokazili svoje. Božja nas riječ poziva na istinsku slobodu i na ponizni vapa i molitvu za potpuno ostvarenje Božje već započete prisutnosti ovdje među nama. Zahvaćeni i osnaženi darom njegove prisutnosti i njegova spasenja djelovanja, prosvjetljeni njegovom mudrošću, spoznajemo da nije veći i jači onaj koji čini nasilje na drugima ili drugima nanosi zlo, nego onaj koji je spreman to podrijeti i ne vratiti jednako njega. Prosvjetljeni Božjom mudrošću, spoznajemo nije veći i jači onaj koji drugoga ponižava i nanosi mu nepravdu, nego onaj koji je u stanju podnijeti to poniženje i nepravdu, onaj koji se ne spušta na razinu nasilnika, nego ostaje pribran i miran, te ne dopušta da se u njegovu srcu nastane mržnja ili želja za ostajno. Podnijeti zlo i ne nastaviti ga dalje, znači prekinuti lanac zla, te zaustaviti spiralu nasilja. I to znači biti moralni pobjednik. I moralni pobjednik, istinski pobjednik, je onaj ko zna tako postupiti. Ljudska se veličina i snaga pokazuje ne vraćanjem jednakomjerno, milo za drago, nego prašta. Istinsku snagu pokazuje onaj ko prekida lanac zla i osvete i koji znade oprostiti, te i nasilniku olakšati njegovo suočavanje sa samim sobom i s vlastitim počinjenim zlom. Draga braćo i sestre, danas ovdje osjećamo duboku zahvalnost, svjesni i očinskim žrtvama plaćena je cijena naše hrvatske slobode i dostojanstva. Iskazujemo im zato svoje poštovanje i svoju ljubav. Istodobno nas u sjećanju na sve ono što se ovdje događalo ispunja mir te ljudski i kršćanski ponos. Jer branili smo svoje u svojoj zemlji duboko na svome teritoriju. Nismo osvajali tuđe, nego oslobađali svoje. Očinske žrtve su ljudi koji nisu počinili nikakvo nasilje. Nevjerni, mirni ljudi, mnogi od njih, starci, malodobne osobe, koji
su podnijeli zlo i postali žrtvama tuđe pohlepe i mržnje. Zato danas osjećamo kako je ovdje započelo i kako se nastavlja te ostvaruje došaš. Božja prisutnost i sloboda. Kako se ovdje među nama i u nama ostvaruje spase. Osjećamo da je pretrpljena Bog istodobno i blagoslov, te afirmacija ljudskog i kršćanskog ponosa. Ponosa koji je posljedica življene i posvjedočene kršćanske vjere i slobode koja nam od Boga dolazi kao njegov najveći blagoslov i dar. Biti sloboda od podnešenog zla, od proklinjanja, od osvete i mržnje, oprostiti, veliki je Božji dar. Oproštenje, draga braćo i sestre, ovdje je plod susreta s Bogom koji je dobri otac, koji daje da njegovo sunce grije i zle i dobre, te da njegova kiša pada i pravednicima i nepravednicima. Oprost nije prvenstveno opraštanje počinitelju pretrpljenih zlodjela, nego je najprije naš unutarnji čin koji Bogu dopuštamo da on bude Bog i njemu prepuštamo pravac. Oprost je suobličenje s Isusom koji na križu moli za svoje progonitelje: Oče, oprosti jer ne znaju što čine. Oproštenje je odustajanje od osvete i unutarnje ozdravljenje od proživljenog i podnesenog nasilja i žrtve. Mi, draga braćo i sestre, vjerujemo i ispovijedamo da oni koji su spremni radije umirati suobličeni Kristu patnju, nego li pokazati svoje ljudsko i kršćansko dostojanstvo, bivaju suobličeni Kristu uskrslome. I zato danas, s dubokom poštovanjem, pijetetom, ali s mirom i s kršćanskim ponosom, molimo za žrtve očinskog stradanja, za poginule branitelje, za vas članove njihovih obitelji i za dar istinske slobode za sve nas, za dar našega oproštenja onima koji su svojim osvajanjem, svojim zlodjelima i nasiljem pogazili i svoje ljudsko dostojanstvo, svoj obraz obukli u sram, te teško opteretili svoju savjest. Zamolimo blaženu Djevicu Mariju, Gospu Očinsku, da nas sve primi u svoje Marijino, majčinsko naručje i da nam svima izmoli od svoga Sina Isusa dar